Privode se kraju radovi na rekonstrukciji i uređenju Doma kulture u mjesnoj zajednici Bokavići. Uz podršku gradske uprave Lukavac i u saradnji sa vijećem mjesne zajednice Bokavići, veliki dio posla je urađen s ciljem poboljšanja uslova u svim prostorijama ovog objekta. Osim što mjesni dom sada ima novi izgled, stvoreni su uslovi i za bolje funkcionisanje. Ali su zgradi koja ima i neku vrstu identiteta koja već dugo postoji i koja je bila u ovom dijelu koji koristi mjesna zajednica u jako lošem stanju, od krova, stolarije. I mi smo u ovom koraku, u ovom paketu praktično zatvorili sve ovo spolja, uradili glavninu radova, tako da se nadalje ide na neko uljepšavanje ili funkcionalno dotjerivanje. Već se vidi drastična razlika od onoga kad smo bili posljednji put. Raduje me da su radovi ovo što je ugovorno izvedeni kvalitetno. Nastavit ćemo i ove godine i u novom će se domu raditi na 5 godina, svake godine po nešto još. Ali mislim da je ovo ona kritična faza od koje, kako kažem, kad ulazimo u dom ili kad izlazimo iz posla, ili izlazimo iz posla. Glavninu posla smo radili, prije smo taj Rubikon, salo koje se nalazimo već je za upotrebu, već se može nešto raditi, naravno bit će još neki radova na podu i slično, ali ja se radujem da će Bokavić i Bokavljani dobiti svoj dom, konačnu funkciju, i mladi, i žene, i stariji, za bilo koju svrhu. Mi smo se ovdje kontinuirano okupljali na sportskom terenu ispred jer dom nije bio upotrebljen. Ovo je za našu upravu značajan iskorak jer mnogo smo energije uložili u obnovu ovih objekata. Znate da je završen u Donjem Poljicu objekat, da se u projektu je planirana početi ovog generata u Gnojnici objekat, da smo ranije sanirali neke objekte, da se puno radi u Domu kulture u Lukavcu. Dakle, smatramo da je ovo jedan bitan segment društvenog života, da moramo osim kladionica i ne znam nekih sličnih sadržaja, kafana, otvarati ove kulturne prostore, pa i čak po cijenu da u startu nemamo nekih sadržaja, nužno je neko vrijeme animirati mlade i animirati život u mjesnim zajednicama, ali vjerujem da ćemo i tu bitku dobiti lakše kad imamo uređene objekte. Kako ističu iz vijeća mjesne zajednice Bokavići, mjesni dom kulture bio je u zapuštenom stanju što je iziskivalo adaptaciju objekta kako bi se animirale društvene aktivnosti te podstakao rad brojnih udruženja. Pa s obzirom da je dom, odnosno mjesni dom kulture u Vukaćom bio u stvarno lošem stanju, u njega nije ulagano ništa posle rata, sa sigurnošću to mogu reći. Vrijednost ove investicije, govorimo samo o unutrašnjosti, znači unutrašnjim radovima, bila negdje oko 80.000 konvertibilnih meraka. Znači uređeno je, radilo se dakle na uređenju zidova, stropa, zamjene mreže, struje, znači svih kablova što se tiče toga. Zamjena je kompletna, znači vanjska stolarija, što je vrlo važno za nas, pošto je to bilo baš devastirano, jako lošem stanju. I možemo zaista reći da je ovo vjerovatno posle rata jedna od najznačajnijih investicija što tiče mjesne zajednice Bokavić. Ja ću reći da sam ponosan što sam član trenutno vijeća mjesne zajednice što se to desilo među ostalog u mom mandatu. Nadam se da na ovom nećemo stati. Iz vijeća mjesne zajednice Bokavići su istakli da će se nastaviti s radovima kako bi se započeti projekat kompletirao, a plan je između ostalog i uređenje vanjskog dijela fasade objekta. Podsjetimo da su radovi počeli u avgustu prošle godine, a izvođač radova je firma IM Puračić.